Repatriaciji, budući da je od 126 hrvatskih državljana, koliko ih je u Libanonu, njih samo 14 ovoga trenutka zahtijevalo repatriaciju, odnosno povratak u domovinu. Radi se o tri obitelji, od kojih je 9 članova hrvatske državljane, a ostali su njihova djeca, naravno to su obitelji. I mi smo već s njima naravno u kontaktu i organizirali smo načine njihovog dolaska u Hrvatsku, tako da ovoga trenutka imamo ponudu Slovačke koji organiziraju humanitarni let 5. listopada, kada će preko od Bejruta, preko Cipra doći do Bratislave, a tada će ih dočekati i preuzeti veleposlanik i znači naše kolegice i kolege u veleposlanstvu i na odgovarajući način će im pomoći u organiziranju puta do Hrvatske.